Najveći je problem u tome što smo do sada uvozili u bescjenje ono meso koje niko nije htio kupiti. Sad ću vam pokazati jednu sliku gdje je prije mjesec dana bila cijena na akciji odojka 9,99. Pa vas ja pitam, da li je to moguće da cijena odojka košta 9, dakle to je bilo akcija od 28.3. ove godine. Pa da li je to moguće da svinjsko meso odojak, atraktivni proizvod, košta 9,99 po kili, gdje je unutra trgovačka marža, PDV, pa to je cijena odojka onda koštala 5 kuna. Problem je što tu hranu onda jedu naša djeca. Ako odojak košta 9 kuna, a proizvođačka cijena je 30 kuna, vi ga na tržištu sad ne možete kupiti, ide ga dovezli izvana ili ga kupili na tržištu Hrvatske države, ispod 30 kuna po kili žive vage.